Hvala nisu i Marija, dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Razlog Nade. Zajedno poslušajmo odlomak evanđelja po Luki za 18. nedjelju kroz godinu. U ono vrijeme netko izmnošva reće Isusu, Učitelju, reci mom bratu da podijeli sa mnom baštinu. Na to mu on reče, čovječe, tko me postavio sucem ili dijeljucem nad vama? i dometnu im klonite se i čuvajte se svake pohlepe koliko god netko obilovao život mu nije u onome što posjeduje kaza im i ovu prispodobu nekomu bogatu čovjeku obilno urodi zemlja pa u sebi razmišljaše što da učinim nemam gdje skupiti svoju ljetinu i reče evo što ću učiniti srušit ću svoje žitnice i podignuti veće, pa ću ondje zgrnuti sve žito i dobra svoja. Tada ću reći duši svojoj, dušo, evo, imaš u zalihi mnogo dobara za godine mnoge. Počivaj, jedi, pi, uživaj. Ali Bog mu reče, bezumniče, već noćas duša će se tvoja zaiskati od tebe. A što si pripravio, čije će biti. Tako biva s onim koji sebi zgrče blago, a ne bogati se u Bogu. Evo, dragi gledatelji, upravo smo čuli jedan zanimljivi odlomak. I odmah na početku bih htio postaviti jedno pitanje. Mislite li da se Bog miješa u naše probleme? ili u naš životni put ili u naše životne priče možda je on ponekad pre, previše prisutan u našem životu ograničava našu slobodu dakle to su nam pitanja ali i dojmovi koja, koje čovjek može imati u življenju svoga života bilo s vjerom bilo bez vjere jer mnogi će doživljavati boga kao onoga koji ograničava našu slobodu jer mi mislimo da biti slobodan čovjek zapravo znači raditi što hoćemo. Ali samo je pitanje da li stvarno to što radimo i mi sami to želimo. Jesmo li zaista zadovoljni s onim što činimo? Dakle, prava sloboda prije svega nije raditi što hoću, nego htjeti što radim. To uključuje naravno dimenziju odgovornosti. No, zašto ovako razmišljanje? Zato što u ovom odlomku na početku smo čuli kako je netko pitao Isusa daj, reci mom bratu, da pravedno dijeli sa mnom imanje. I tu možemo reći da kao da kad bi se Isus odazvao takvom pozivu, definitivno bi se miješao u njihov obiteljski problem. I Bogu hvala da je ovaj tako raspoložen da želi da Bog intervenira i u tim sitnim detaljima našega života. Jer hoćemo nećemo koliko god je imanje u pitanju, bez obzira na količinu toga imanja to su sitni detalji našega života ako želimo gledati na život ispravnim razumnim očima i zanimljivo isus se nije htio miješati dakle on jasno kaže sljedeće čovječe tko me postavio vama za cuca ili djelioca možemo reći zapravo da li je isus ovdje se želi odmaknuti od naših problema da li ne želi se miješati u naše životne poteškoće ne ne radi se o tome uostalom kao što je malo prije rečeno ono o čemu se tu radi nije ono što istinski ispunjava čovjeka tamo gdje je bog tamo gdje isus vidi da njegova prisutnost nužno znači izvor ra naše radosti našega ispunjenja tamo sigurno intervenira i bez našega poziva ali tamo gdje vidi da ono za čim čeznemo može postati izvor razdora u našoj duši, u našem životu, može biti razdor, izvor razdora u našim obiteljima, ne miješa se on u to. Jer on želi da živimo skladnim životom. Idemo malo bolje još vidjeti ovaj odlomak. Dakle, u pitanju je dakle, imanje koje dva brata ili možda više trebaju dijeliti. Zgodno se kaže ovdje u Hrvatskoj, barem koliko sam uspio slušati ljude kada je u pitanju podjela nekakve baštine od ljudi ili imanja nakon očeve ili majčinske smrti ili smrti nekoga člana obitelji. Obično se kaže upravo na temelju ovoga odlomka, usuđujem se reći tako, da mnogi kažu umjesto da ljudi dijele imanje, imanje dijeli ljude. I tu vidimo zapravo da je to slučaj kod ovoga čovjeka koji zamoli Isusa i Imanje koje oni trebaju dijeliti, to imanje ih je očito e, e, podijelio. I zato on traži suca, on traži Isusovu pomoć. Mnogi će upravo na temelju imanja neće više razgovarati unutar obitelji. Svatko će se okrenuti protiv drugoga. Umjesto da kao braća budu ili žive okrenuti jedno prema drugome, zapravo okrenu, okrenu, okrenu se jedni protiv drugih. I to je fenomen i rana našeg suvremenoga društva. Ali u čemu je problem? Zašto je tako? Zato što sve više i više mi se postavljamo neke životne standarde koji moramo postići. Kada netko ima taj standard, onda se smatra da on dobro živi. To su materijalni standardi. I ako netko je ispod toga, onda je siromašan. Međutim, jedna je e, istina da što više postignemo neke standarde, uvijek se uspoređujemo sa drugima. Netko će reći da život u Hrvatskoj je katastrofa, da može sve, sve biti bolje, da imamo odgovorne političare, da imamo odgovorne ovakve i onakve. Jer smatraju da možda mi, smo, mi bismo mogli imati standard poput Švicarske. I tako se uspoređujemo. Netko iz Afričke zemlje će gledati neku drugu europsku zemlju, pa će reći to je standard. Ali ne. Mislim da to su standardi, takozvani standardi, kojima jednostavno mi pokazujemo određenu unutarnje nezadovoljstvo, određenu slijepu čežnju, čežnju za dobitkom, za materijalnim dobrima, do te mjere da zaboravimo sebe, da previdimo sebe. To je pogubno. Zato Isus ovdje upozorava. I u nastavku zanimljivo je da Isus daje jedan sjajan primjer koji jednostavno opisuje činjenicu da slijepa čežnja ili slijepi užitak ili traganje smisla života samo pod vidom materijalnih dobara nikada ne ispunjava čovjeka. Ovdje postoji nekoliko glagola kojim je Isus opisao ovoga čovjeka koji je postigao veliko imanje i on sada kaže svojoj duši. Zapravo ovaj je promašio adresu ne može duši svojoj izgovoriti ove glagole, na primjer, počivaj, jedi, pi, uživaj. Ne, duši treba duhovna hrana, a ne materijalna a ne hrana. Zapravo, možda bolje da se obratio on svome tijelu, svojim tijelesnim potrebama. Dakle, ova četiri glagola, počivaj, jedi, pi, uživaj, jednostavno pokazuje da nije on, nije, nije on prepoznao izvor bogatstva, pravoga bogatstva, a to je Bog, sam Bog koji je Njemu dao da zemlja urodi tolikim plodom. I možemo reći ovdje da novac, materijalno dobro koje imamo, može biti sredstvo za našu slobodu, za naše ispunjenje, ukoliko znamo time služiti, ispravno se time služiti. Međutim, materijalno dobro ili novac za kojim mi čeznemo, za kojim ludo čeznemo, to obično postaje izvor robovanja ili izvor našega ropstva više nemamo vremena za sebe nemamo vremena za svoju obitelj nemamo vremena za druge naravno da ovdje moramo biti oprezni i dovoljno jasni da isus nema ništa protiv materijalnih ne dobara nego zapravo ima protiv onih naših stavova kojima želimo pronaći smisao samo u tim materijalnim dobrima i zaboravimo druge po mom sudu pravo bogatstvo znači ispunjen život a njemu nismo bliži materijalnim bogatstvom ni materijalnim siromaštvom nego je važno koliko smo tu za druge bez obzira na to što imamo ili nemamo čovjek se istinski usrećuje kada je on tu za druge kada živi za druge u čemu je isus krist sam dao sjajan primjer i on je uvijek bio čovjek i rekao bih bog za druge tu naravno moramo se opet vratiti, sada moramo vratiti loptu na sebe i pitati se u čemu ja nalazim smisao svoga života. Je li u vječnoj čežnji za što više dobitkom? Je li u tom raspoloženju da mi bankovni račun bude što debli, puni? Ili ipak uspijem prepoznati čovjeka pored sebe, pogotovo onoga koji je u potrebi, koji meni postaje bližnji upravo zbog toga što je on u potrebi. Moramo na temelju ovoga evanđelja postaviti malo drugačije temelje svoga ispunjenja. Ponavljam, Isus nema ništa protiv toga da imamo nešto novaca na računu, da imamo nešto za sebe, da imamo ono potrebno za dostojanstveni život. Ali vjerujte mi, čovjekovo ispunjenje ne nalazi se tim materijalnim dobrima. I to kažem što više sam toga svjesan jer sam proveo veliki dio svoga života u jednoj afričkoj sredini gdje smo stvarno kao obitelj živjeli u, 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 oskudici. Ali smo bili sretni, ispunjeni. Mi nismo znali da život je drugačiji, da može čovjek imati više. Nego ono što smo dobivali u svakodnevici, to nam je bilo dosta. U obiteljskom ozračju, u, u dijeljenju kao braća, tu smo bili sretni. Došao sam ovdje u Hrvatsku, vidim mnoge ljude koji su obili u materijalnim dobrima, ali su toliko nesretni, isprazni. To su ljudi koji stvarno na, na, na razini materijalnih bogastava, bogastava ništa im ne nedostaje, ali nedostaje taj smisao. Čemu sve ovo ako mene ne ispunjava? I mogu reći da pravo da u zapadnom svijetu i u našem hrvatskom društvu žive mnogi koji imaju a, za što živjeti. I tu dva odvojena dvije odvojene riječi za što. To znači materijalno dobro. Dakle, materijalnu sigurnost. Imaju to ali nemaju često puta onu jednu ključnu riječ zašto živjeti. Dakle, nemaju smisao života. Do te mjere da ćete vidjeti da mnogi će sebi oduzeti život, a zapravo na materijalnoj razini imaju sve. Dakle, pazimo ovo onda na ove dvije stvari za što živjeti i zašto živjeti. Ako pronalazimo u svemu što radimo svaki dan nove razloge za život, zašto živjeti, odgovor na to pitanje zašto živjeti, onda možemo reći da smo stvarno ispunjeni ljudi. Ali ako imamo samo razloga za što, to znači čežnja za dobitkom, za imanjem, onda moramo se pitati kakav je to naš život. Za kraj, još trebam jednom istaknuti da Bog nema ništa protiv toga da budemo bogati. Ima bogataša koji su tako dobri, koji su, koji su velikodušni, koji misle na druge. A kao što ima siromaha koji ne misle na nikoga osim na sebe. I tu ostaje još u dubljem siromašvu, u siromašvu, onoga, unutarnjem siromašvu. To je isto jednako pogubno. Evo, neka nam ovaj odlomak bude poticaj da u svemu što posjedujemo nastojimo se bogatiti Bogom, kao što je sam Isus rekao u ovom odlomku. Kaže, tako biva s onim koji sebi zgrče blago, a ne sabire bogatstvo koje pred Bogom vrijedi. Lijepa hrvatska riječ, bogatstvo u korijenu ima Boga. Pravo bogatstvo ili pravi bogati čovjek je onaj koji ima Boga. A sve drugo je veliko siromaštvo, bjeda i jad. Gospodine Isuse Kriste, danas nas upozoravaš na opasnost pohlepe u našem osobnom životu, u životu naših obitelji, našega društva. Pozivaš, naš, pozivaš, na, pozivaš nas da se klonimo takve vrste pohlepa. Molimo te, nauči nas ispravno vrednovati bogatstvo koje nam u svojoj providnosti daruješ. Okreni naše poglede, naša srca prema onima koji nemaju. Da u svemu što radimo i posjedujemo da uvijek mislimo na tebe, pravoga izbora, bogatstva, da mislimo na one koji su u potrebi, jer upravo nam daruješ bogatstvo da bismo mislili na malene, na siromašne. Neka nas uvijek prati duh siromašva kojim si ti živio i duh odricanja i odvajanja od upropadljivih materijalnih dobara. Amen. Dragi gledatelji, bila je još jedna emisija Razlog Nade. Zahvaljujemo na pažnji i neka vas prati zagovor naše nebeske majke u čijem mjesecu kolovozu se nalazimo. Hvala nisu si Marija.